12. srpnja 2014. u Ustrinama na 8. izložbi Creske ovce održana je svečana podjela svjedodžbi prvim profesionalnim ovčarima na otoku Cresu i Lošinju. Školu ovčara organiziralo je Pučko otvoreno učilište Mali Lošinj u suradnji s Pučkim otvorenim učilištem Libar iz Šibenika. Školovanje se odvijalo kroz programe obrazovanja odraslih, a prema zahtjevima Europske unije. Program sadrži 130 sati, od toga 60 sati teoretske nastave i 70 praktične. Polaznici su saznali osnove ovčarstva, poslove u ovčarstvu, prehranu ovaca, proizvodnju ovčjeg sira i mlijeka, zaštitu i higijenu ovaca, uzgoj janjadi i drugo. Školu ovčara sufinancirao je grad Mali Lošinj i grad Cres, te pomogao polaznicima da dobiju nova zanimanja koja se upisuju u e-knjižicu. Otoci Cres Lošinj obogaćeni su s 15 profesionalaca, a svjedodžbe im je uručila ravnateljica Pučkog otvorenog učilišta Gordana Maja Antoninić. Ova škola omogućila je profesionalnim ovčarima da ubuduće mogu imati svoju proizvodnju, reklame, etikete i drugo, odlaziti na sajmove i prezentirati se, izaći na europsko tržište i biti konkurentni. 8. izložbu Creske ovce organizirala je udruga Lesa, a izlagalo je 9 otočnih uzgajivača. Program je vodio predsjednik udruge Dubravko Devčić. Upriličen je cjelovečerni program koji se sastojao u takmičenju šišanja ovaca, prezentacije ovčjeg sira, a mogao se degustirati i janjeći gulaš ili kupiti suvenir creskih proizvođača. Nastupilo je folklorno društvo iz Nerezina, a za feštu pobrinula se istarska grupa Tu i tamo. Aj,